Evo Petra, što je tebe ponukalo da se kandidiraš za predsjednicu govorničke škole? Prvenstveno me ponukalo to što su svi kandidati, to jest obojica kandidata, bili muškarci i to što smatram da treba biti više predsjednika četvrtog stupnja. Na Škaboru smo dopustili da i predsjednik i potpredsjednik i tajnik budu sa petog stupnja, stoga smatram da barem neko treba biti sa četvrtog. Da li misliš nakon tvog večerašnjeg nastupa da su ti se povećale šanse za pobjedu ili možda smanjile? Iskreno ne znam. To mogu odgovoriti tek kada vidim sebe samu. Ja sam bila u sedmom nebu. Da li obećaješ da ćeš se vratiti na govorničku školu u slučaju da osvojiš ove izbore i da napraviš, da budeš drugačije nego prošla predsjednica Sara Benceković koja se nije vratila na ovu govorničku školu nakon što je osvojila? Kako himna kaže, vratit ću se, moram doći. Tu je moj dom. Dvoje od vas zalagali ste se za jednakost između svih stupnjeva. Jeste li se svi odrekli akreditacije? Ja se akreditacije nisam odrekla, ali ne koristim. Iz razloga što akreditacija za mene je jedan papirić koji ću ja moći izvaditi za godinu, dvije i sjetiti se ovog predivnog iskustva. Ja sam se u početku mislio odreći akreditacije, no uzeo sam ju i nisam ju mislio iskorištavati, no kad sam vidio da je malo komada pice ostalo, ipak sam posegnio u džep za akreditaciju. Tako da sam slab karakter. Ja se isto nisam odrekao svoje akreditacije, da plaće Škabor je akreditaciju izglasao za vrijeme dok sam ja bio predsjednik. I ne znam koliko ste upoznati s tim, nakon onoga referenduma koji je zapravo završio neriješeno. Zaista je u Škaboru bila jedna žustra rasprava na temu toga hoće li se Škabornici odreći svojih akreditacija ili ne. Na kraju ipak većinom odlučeno da ćemo ostaviti. I sada kad pogledam, mislim da je to možda i bila ispravna odluka. Evo ja još na ovoj govorničkoj školi svoju akreditaciju nisam iskoristio. Davide, možeš reći, što je tebe potaklo da na kandidaturu za predsjednika govorničke škole? Pa evo, mene potakla sama pomisao na to da ću doći kući i pohvaliti se roditeljima kako sam ja predsjednik govorničke škole i da sam izabran od 150 učenika, to je 103. Smatraš li da nakon ove večerašnje rasprave da su se tvoje šanse za pobjedu smanjile ili povećale? Pa ne znam, možda su se smanjile, zato što je većina publike bilo žensko, a Petra ima tu neku politiku, žena sam i te finte, tako da možda su se malo smanjile. Dobro, možeš ti, za razliku od bivše predsjednice Sare Benceković, obećati da ćeš vratiti na govorničku školu? Pa da budem iskren, mislio sam da će mi ovo biti zadnja govornička, no kak se zabavljam, sve sam više i više siguran da ću se vratiti, ako budem predsjednik pogotovo. Dobar dan. Na izbore je izašlo 70% učenika, odnosno njih 99 od 142. Najveći odaziv bio iz grupe Ankice Kovač, u kojoj su svi učenici izašli na izbore, dok je najmanji odaziv bio iz grupe Dine Tomić, odnosno samo troje učenika. I jedini koji je ostao predsjednik na idući 4 govorničke škole, Nikola Pavlović. I kakvi su dojmovi nakon ovog završetka ove utrke? Isuse Bože. Evo, ja sam očekivao da neću pobijediti, ali mislio sam da će Petra, evo, iznenađenje. Petra, kako ti to komentiraš? Ja nisam očekivala da ću ja pobijediti. A zašto si mislio da nećeš dobiti? Pa ne znam, nekako mi se činilo da će Petra dobiti onako samo zbog broja žena. Ovdje je sa mnom novi predsjednik govorničke škole, Nikola Pavlić. Nikola, prije svega čestitam. Možeš mi reći kakav je osjećaj biti predsjednik? Zapravo odličan, samo što nemoj snimati dolje, ali noge mi se tresu jako, sad se malo smirilo za vrijeme himne i bilo, ali je dobar osjećaj. Zapravo sad mi je veća briga sastaviti govor, treba dobiti svjedodžbu da bi se mogao vratiti uopće na sljedeći stupanj. Dobro, da li si očekivao ovakav ishod na kraju? Pa da budem iskren,
očekivao, nisam, nadao se jesam, mislim, ne bi se kandidirao, ali sam ja nekako predviđao isto Petri pobjedu, budući po vas trojica ste tako ocijenili, nekako tako sam dobio opći dojam. Dobro, i obećaš da ćeš raditi na iduću školu? Kao što sam rekao i prije, što se tiče mene, ja mogu obećati, ali opet tu postoji ravnateljica i zamolba koju moram pisati, nastavničko vijeće, tako da to je na njima, ali ja mislim da imam dobre izglede. Hvala. Govorničkih škola je sve više, a učenika sve manje. To su primijetile i naše novinarke. U zadnjih nekoliko godina osjeća se znatan pad broja učenika na govorničkoj školi. Postavlja se pitanje zašto? Zbog krize ili nedovoljne informiranosti? Ovo je četvrti put. Ajde. Kako si saznao za govorničku školu? Preko mog kolege iz razreda. Kako je to u tvojoj školi prezentirano? Ne baš, nedovoljno. Nedovoljno. Tko te financirao? Županija, svaki put. A znaš li možda nekoga koji je htio doći na govorničku školu, ali nije mogao radi novaca? Da. Puno njih. I što misliš zašto pada broj učenika na školi? Zato što se škola... Možda se prezentira dovoljno, ali ne dovoljno ljudi čuje za nju. Kako je to u tvojoj školi prezentirano? Sa jednim plakatom na ovom panou 2 tjedna prije same govorničke. Tko te financirao? Prvo roditelji, onda grad Zagreb, vraćamo im roditeljima novac. Sigurno je da je kriza financijska općenito. Razlog tome... Mislim da je problem postala i državna matura što se tiče maturanata, pa da se oni dosta opterete time da u 4. razredu ne mogu ići na školu ili imaju pripreme i tako. A sigurno je i možda redovno školstvo koje ne potiče, odnosno da profesori u školama možda ne promoviraju, ne potiču, ne savjetuju učenicima da je govornička škola nešto dobro. Kako je to u tvojoj školi prezentirano? Pa zapravo uopće nije prezentirano, mislim da je sad, nakon što sam ja došao i rekao da sam bio na govorničkoj školi, je nastavnica nabavila plakat i onda je to stavila ispred učionice hrvatskog jezika, ljudi baš ne. Tko te financirao? Mama. I znaš li nekoga ko je htio doći, ali nije radi novaca mogao? Pa zapravo znam dosta ljudi iz prvoga stupnja s kojima sam ja bio prijatelj, ali mnogi nisu došli zbog novaca ili zbog nečeg drugog. Pa meni se čini da je jedna stvar financije, a druga je stvar da vjerojatno ima govorništva u gimnazija pa da profesori više ne puštaju djecu. Pa nije baš dobro prezentirana, imamo samo obješen, znači, plakat na oglasnoj ploči i onda se oni koji žele ići jave ravnateljici, ona ima dobri. Ko te financirao? Roditelji, a najvjerojatnije će mi se vratiti 700 kuna koja će dati županija. Znaš nekoga ko je htio ići, ali nije mogao radi novaca? Znam par cura koje su bile na prvom stupnju sa mnom i koje nisu dobile nikakvu financijsku pomoć, pa nisu nažalost došle. Što misliš, zašto pada broj učenika na govorničkoj školi? Pa mislim da se možda ne čuje dovoljno za nju i ne smatraju ljudi to više nečim posebnim. Možda dosta toga čuju od nas i onda im je već tako uobičajeno da ne misle da mogu nešto dobro izvući iz toga. Pa ne znam konkretno, mogu samo pretpostavljati, nagađati, možda je riječ o financijskoj situaciji u Hrvatskoj, iako mislim da se za ovakve stvari uvijek nađe novca, pa bih prije rekao da možda nisu svi učenice, a onda i škole, točno informirani što sve govornička škola pruža i nudi. Bok. Bok. Znaš mi reći koji je broj učenika na ovoj govorničkoj školi i koji je bio broj učenika na prošlom govorničkim školom? Ovako, na ovoj govorničkoj školi nas je 141. Prošle škole nas je bilo 161 učenika. To je bila 37. Je li tako? 36. bilo ih je 167, 35. 158. 34. 201.
Znači... Veći broj učenika. Koliki je bio najveći broj učenika na govorničkoj školi? Na 32. govorničkoj školi bilo ih je 362. Dobro. Osim toga što si tehničar, baviš se i organizacijom govorničke škole. Na koji način? Naravno, inače ne bi sve ovo znao. Bavimo se, dakle, organiziranjem, odnosno ja se bavim organizacijom slanjem pisama školama, slanjem pisama bivšim učenicima, štampanje plakata, štampanje diploma, ovih programa. U redu. Koliko ranije se šalju pisma i plakati u škole? Otprilike mjesec... Jesenska škola, recimo, ja računam da za jesensku školu dobiju učenici mjesec dana, mjesec i po dana prije, a proljetnu školu dva i po mjeseca prije. Misliš li da je prekasno zvati učenike samo mjesec dana ranije prije govorničke škole? Pa ne, jer nismo primijetili razliku između, recimo, ako pošaljemo mjesec dana prije i ako pošaljemo dva mjeseca prije. Znači, tu brojka ne igra nekakvu ulogu. Vidiš možda problem u nečem drugom? Pa, problem je u tome što nam je odaziv prvostupnjaša slabiji nego inače. Jel? To je prvenstveno problem. Problem je i u financijama. Nekad je, na primjerice, grad Zagreb financirao otprilike 70 učenika, što sad, ako pribrojite ovom broju od 141, bi dobili 200 i nešto učenika i to bi bilo to. Jer grad Zagreb, dakle, više ne financira toliko, samo desetak. Druge županije, tipa Istarska županija, ne financira toliko. Grad Čakovec također je prestao financirati. Ne znam, Zagrebačka županija je jedina ostala vjerna i ministarstvo koje daje isto određen broj stipendija. Ja? Druga stvar je, po meni, možda i ne radi se toliko na promociji škole, ne sudjeluje nas dovoljno u samom tome. Jel? Znači, ja sam, profesorica i još dvoje, troje ljudi, ne mogu cijeli taj posao iznijeti do kraja. Trebali bi biti uključeni svi. Misliš li da možda bivši učenici mogu napraviti nešto po tom pitanju? Pa svakako da, svakako da. Znači, učenici koji su bili to mogu to prenesti znači, u svojoj školi, organizirati nekakvu prezentaciju. Materijale koje trebaju sve od nas mogu dobiti ako imaju želju, tako da nema problema. Snimke javnih nastupa, sve. Ista stvar, jedna recimo ne znaju nama, ako dođe grupica učenika iz jedne škole, recimo njih 10, onda se profesorima koji su im u pratnji, kao što je Dunja Irha, profesorica iz Našica, kao što je isto ovaj profesor iz Dubrovnika, Davor, mi ga zovemo Apolon, recimo oni dolaze kao pratnja i smještaj im je osiguran besplatno. Jel? Nakon toga vraćaju se u svoje škole i promoviraju govorničku školu. Tako je, da. Recimo s Našicama imamo već godinama jako dobru suradnju. Njih nikad nije došlo, recimo, manje od 10. Nekad ih dođe i 20 i više. To je, recimo, sjajan primjer kako treba raditi. Vidjeli smo kako je glavni problem opadanja broja učenika na školi novac, ali i nedovoljna promidžba. Po pitanju novca mi ne možemo učiniti mnogo, ali zato svatko od nas može promovirati najdražu nam školu. Biće to mali korak za nas, ali veliki za govorničku. Stigli smo do kraja naše emisije. Nadamo se da ste uživali. Sutra je javni nastup. Sretno svima. Šaljemo vam dugi pozdrav. Još gledate, smijete se, fino je i dobro je. Prije barjak srećaj, čuvamo ga mi. Mijenjati se neće, neka samo kraju oseke i plime, zapjevajmo sad onu iz davnine. Evo, stigli smo Supetar na Braču, te glavno mjesto na Braču od Napoleonovih vremena, prije toga je bilo Nerežišće u sredini Braču. I od tada se ono širi, sad je to i postao grad, ima dvije banke, ima srednju školu, ima sud, što ćete više. Kome bi šumilo, more moje sinje, da Hrvatske nije, da Hrvatske nije, kome bi smirale moje mandate.
Brač je poznat zato što i još zbog jedne stvari profesor Škarić je za Brača. Da, da, tu ja dođem tankati benzin preko ljeta, 8 km na istok, uvijek na istok, supostira. To dođe tankati maslinovo ulje, ali ima maslinik i to veliki svoj. Idemo u posjet, izlet je čujem kod vas u rodnu kuću, ko što se ide u Kumrovic. Sve to dobro znam. Ne, ne, pa na mojoj kući ima ploča, ali ne veli. Moja Dalmacija. Sve to dobro znam. Band Aid će to sve oko vijek uvijek. Moja Kroacija. Riči dide mog. Tu pamti za ubik, da u njima vireni, nisu oni Karibi. I tako dođe dan, da mi čovjek dobro znan, hoće uzet nju. Al mi je ne damo, jer ona je dio nas. I ostaćemo tu. Ti živoči. Ovo je jedinstvena slika. Ovo je moj Stipan Dragi. Da. Iz davnih čaških dana. Iz davnih i sada smo isto mještani. Susjedi. Postirani. Da, znači. Da. Evo gusaru moj, jel da znam? Ja sam nakon tih dugih lutanja kao Odisej se vratio. Evo vidite kako jedna mala postira daju velike ljude. Dali su Vladimira Nazora, dali su Ivana Matiju Škarića, prvog prevoditelja Svetog pisma na hrvatski jezik i dali su našeg profesora Škarića. Ja ostajem na njoj. I svatko želi nju. Al mi je ne damo, jer ona je dio nas. I ostažemo tu. Ti ćemo živi tu. Sve je vaš, ne ono nadasve vaš, to sam ja.